bezbroj puta sam rekao pa ću opetovati i sad. Dakle, ako Njemci, Danci, Šveđani, Englezi, Austrijanci troše u prosjeku oko 5000 eura po glavi stanovnika, a mi imamo svega 750, je jedan od problema koje trebamo rješavati. I u istinu, pravo čudo, finanse čude, da uspijevamo sve u Hrvatskoj napraviti, primijeniti sve nove metode i imati rezultate u hrvatskoj medicini kakve imamo sa takvom malom količinom novca. Ja sam čovjek sa bezbroj mana, ali jednu sigurno nemam. Ja sam istinski demokrat i uistinu sam maksimalno otvoren za dijalog, argumentima, uvažavanje. Dakle, ovdje nema nikakvih packi ni dijeljenja, ovo je samo zapravo svjesnost veličine i težine problema koje ga treba rješavati.